Što se tiče ograde na Markovu trgu, da se samo nadovežem na zadnji odgovor. Pa zar to nije nešto što je, na primjer, obećao Domovinski pokret? Ja se kao danas sjećam videa Čipe koji govori i pokazuje na tu ogradu i kaže ovo, kad mi dođemo na vlast, ovoga neće biti. Ne da to ne postoji. Postoji to, postoji još veća ograda, mislim, zbog vojnog učilišta, ali postoji i u novoj zgradi sabora, a kao što sami primijetite, to je jedan lijepi parking za vladajuće. Umjesto da to bude nešto što je dostupno svim građanima i turistima. Je li to pa samo? Evo, neka pitaju članove Domovinskog pokreta koji su vladi zbog čega ograda još uvijek stoji. Ja razumijem zbog čega stoji za Andreja Plenkovića. On je uveo, njemu služi. Pitajte članove Domovinskog pokreta, pitajte Čipu. To je bilo jedno od njegovih obećanja, neka je maknu. Vjerojatno ako bi, mogu. Vjerojatno u institucijama kad kažu da je još uvijek postoji ponavljanja napada. Ne. Ne znam zašto. Mislim, da se mi razumijemo, čin koji se dogodio je bio stvarno grozan. I ne bi ga poželio nikom. Ok, ali ne možemo na temelju jednoga čina definirati cijelu situaciju u Hrvatskoj. Neke stvari se, nažalost, dogode. A ne mogu te stvari biti presedan da bi se uvelo novo pravilo i onda zbog toga ograničiti kompletan pristup Markovom trgu i pretvori ga u parking za vladajuće.